Na Brodsko-posavsku županiju napokon je stigao red za organizaciju državnog natjecanja u oranju i prema mišljenju mnogih okupljenih orača, udruga, ali i dužnosnika Svjetske oračke organizacije, učinjeno je to na najbolji mogući način. Samo natjecanje održalo se na parceli obiteljsko-poljoprivrednog gospodarstva Marka Vinarića u općini Donji Andrijevci, a ovaj festival umijeća i baštine, bez ministra Jakovine, otvorio je Brodsko-posavski župan Daniel Marušić. Sa ovom manifestacijom, pored toga što pokazujemo da je doista poljoprivreda kod nas na jednom visokom nivou, mi čuvamo tradiciju i zato mi je posebna čast i posebno mi je drago da smo to organizirali ovdje. Ministar je čovjek koji je iz našeg kraja, iz Brodsko-posavske županije. Smatram da bi bilo jako lijepo da je ovdje. Službeno smo uputili dopise, dobili smo odgovor da je spriječen obvezama. Svjetska oračka organizacija radi na očuvanju i poboljšanju vještine oranja i lijepo imati našeg čovjeka na čelnom mjestu jedne takve organizacije koja ima mnoge zadaće. Prošle godine smo zabilježili najveći uspjeh Hrvatske u povijesti natjecanja u svjetskim okvirima. 8. mjesto u oranju premetnjacima i 12. u oranju ravnjacima. Nakon samo 7 godina prisustva na svjetskim natjecanjima, što vjerojatno ćete vi ocijeniti, a mi već ocjenjujemo kao veliki uspjeh. Osim činjenice kako se natjecateljsko uvelike razliku od uobičajenog oranja, za njega treba posjedovati posebne vještine, ali valja i uložiti velika financijska sredstva. Ipak, natjecateljska strana sve jača. Danas imamo 95% natjecateljskih plugova koji su isključivo za tu namjenu, jer jedino se s ovim plugovima dakle, mogu izvesti ti elementi koji se traže, koji se ocjenjuju. Dakle, isključivo su natjecateljski plugovi i u principu plug je najbitnija stvar, a onda iza toga orač, naravno njegova vještina, oko, traktor, toliko nije bitan, on se samo treba složiti određenim gabaritima, ali plug je neizmjerne važnosti i ko ima bolji plug, koga zna bolje podesiti i uštimati, taj sasvim sigurno ovoga ima i najbolju vrijednost u ocjeni. Obični ravnjak plug dođe negdje oko 5-6 tisuća eura, međutim ako se na njega slaže oprema onda to može biti dvostruko više, dok je kod prekretača opet to i opet dvostruko veća cijena. U Donjim Andrijevcima vještinama u oranju plugovima, ravnjacima i premetnjacima predstavilo se 14 županija, svaka sa svojim favoritima. Održano je natjecanje i u oranju konjima, već zaboravljeno od strane mnogih. Što se Brodsko-posavske županije tiče, na natjecanju u svibnju najbolji su bili Stjepan Vučković i Marko Karić. Nakon otvaranja Stjepan Vučković nam je otkrio vlastite ambicije, budući je upravo on na prošlogodišnjem državnom prvenstvu zauzeo visoko drugo mjesto. Može li bolje? Svi se nadamo, i ja sam. S obzirom na uvjete, dosta sam zadovoljan. Kakvi su uvjeti recimo? Pa evo, da nismo imali kišu prije par dana, ne bi nikako orali. Pa evo, kiša je pala. Nešto ćemo izorati. Prema onome što smo vidjeli, naši predstavnici u obje kategorije trebali bi biti u samome vrhu, a točne rezultate možete doznati u emisiji Život i zemlja Slavonsko-brodske televizije.